U zemlji najljepših boja i mirisa, gdje je Panonsko more stvorilo život. Uzmi trenutak i pogledaj oko sebe. Uzmi trenutak i osjetit ćeš topli duh ljudi i prirode. Dotakni boje i osjeti najljepšu avanturu života. Osjeti Slavoniju i Baranju. Putuj, ne da bi pobjegao životu, nego da život ne pobjegne tebi. Marljivo stoljećima stvaramo najljepše mirise i okuse. Marljivo ih čuvamo za tebe. U svakoj kapljici nalazi se okus naše ljubavi. Uzmi trenutak, iskoristi osjetila i osjeti čuda prirode. Ovo je mjesto o kojem sanjaš. Mjesto gdje snovi postaju stvarnost. Doživi iskonsku prirodu. Prirodu u punoj ljepoti. Istraži zemlju koja spaja neponovljivu energiju. Živi za avanturu i otkri u sebi skrivenog istraživača. Mjesto gdje se osjeti ljubav. Mjesto gdje noć miriše na avanturu života. Svaka nota, svaki pokret, svaka emocija stvara jedinstvene priče. Priče o bogatoj kulturi, bogatoj povijesti, našem nasljeđu. Tradicija i običaji prenošeni su generacijama. U svakom plesu, u svakom vezu ušivena je osobitost našeg naroda. Stoljećima ljubomorno čuvamo nasljeđe naših predaka. Mjesto gdje živiš sa prirodom. Mjesto gdje konjski topot udara snažnije od srca. Mjesto gdje je utkan duh prošlosti. Mjesto gdje se život iznova rađa iz prirode. Da bi došao do onoga u čemu uživaš, prati svoje srce. Uzmi trenutak i budi slobodan. Izaberi avanturu. Budi istraživač. Osjeti adrenalin. Izaberi biti slobodan. Ljubaznost i gostoprimstvo naš je način života. Svaki miris, svaki okus pažljivo smo pripremali za tebe. Oslobodi svoja osjetila i uživaj u okusima našeg djetinjstva. Život je viđenje tisuće stvari na tisuće mjesta. Pronalazak sreće u svakom je od nas. Dođi, doživi, osjeti. Zavoli Slavoniju i Baranju.